Da, evo sada ćemo sudjelovati na raspravi. Vjerojatno ćemo kao i većina klubova podržati, nismo još posebno o tome raspravljali, ali ići će se u tom smjeru. I generalno vi znate da je stav našeg kluba da svi zločini koji su počinjeni nad civilima sa bilo koje strane i bez obzira na to od koje žrtva, koje nacionalnosti, kojeg je etniciteta, da se svi takvi zločini dakle, moraju komemorirati, da na kraju krajeva njih moramo biti svjesni, jer je to jedini način suočavanja i priznavanja takvih zločina je jedini način zapravo da ispričavamo u budućnosti, tako ćemo se ovaj puta postaviti. Zašto se to radi? Danas sam je recimo prije 2 godine kad je bila jedna inicijativa, za to i čak i 2008 kad je bila jedna inicijativa, nije se ništa napravilo, zašto se to radi baš sad? Pa, kao što znate, da li će se nešto staviti na dnevni red ili ne, odnosno da li će se izglasati ili ne, ovisi o većini. Većinu drži HDZ, zašto su sad odlučili to podržati, morate pitati njih, ali znam da nekoliko puta je bila inicijativa da ju nisu podržali. Da.